Dakle, vidjet ćemo što će biti tu oko Schengena, ali ponovno kažem, ne smijemo ispunjavati zadaće, nego se konačno trebamo postaviti u svim ovim situacijama kao suverena članica Europske unije i NATO-a. Dakle, mogu navesti niz primjera gdje se tako ne ponašamo. Od odnosa prema Srbiji, odnosa prema BiH, odnosa prema hrvatskim potrošačima u slučaju Franak, gdje je sud Europske unije oprao ruke. Znate zašto? Zato što je hrvatska vlada dala mišljenje da su hrvatski potrošači obeštećeni kada su potpisali konverziju, dok su poljska i mađarska vlada stali na stranu svojih potrošača i naravno u tom slučaju je sud Europske unije stao na stranu mađarskih i poljskih potrošača. Dakle, u svim segmentima zapravo se hrvatska vlada ponaša na način da samo sluša što će reći Berlin, što će reći Pariz, što će reći Brisel, a ne što će ići u korist hrvatskih građana.